samo jednu rečenicu. Dakle, svakog onog ko se ogriješio o zakon treba procesuirati. I o tome nema nikakve dvojbe, bez obzira na politički predznak i bez obzira na opciju iz koje dolazi. Međutim, ovo moramo iskoristiti da ukažemo na jedan drugi problem. Mi često imamo spektakularne akcije, uhićenja, i to kod ljudi stvara dojam da se stvari miču sa mrtve točke. A onda, kao što smo prije par dana svjedočili u slučaju Agram, to završava sa oslobađajućom presudom. Sutra ćemo u Saboru raspravljati o izmjenama Zakona o kaznenom postupku, na koji iz pravosuđa, iz akademije, dolaze ozbiljne primjedbe. I ono ključno pitanje koje se otvara kod svake afere, kao što je i ova sada sa Dumbovićem, je: hoćemo li napokon napraviti nešto da nakon medijskih napisa gdje novinari odrađuju posao policije i državnog odvjetništva, nakon toga spektakularnih uhićenja, podizanja optužnica, oni koji su doista krivi i prekršili zakon, za to budu kažnjeni. I to ne nužno za 5, 10 ili 15 godina. E, to je ključ. E, to je ono o čemu moramo razgovarati. I to je ono gdje ova vlada, koja se nominalno i nazivno hvali borbom protiv korupcije, u stvari najviše griješi i najviše propušta. Jer dok god pričaju o korupciji, između dva čitanja zakona o kaznenom postupku, bez rasprave, bez savjetovanja sa zainteresiranom javnošću, bez konsultacije struke, unosi izmjene za koje svi oni koji znaju imalo o kaznenom postupku mogu reći da ga neće ubrzati. Da pače, da će ga usporiti, otežati i dovesti u konačnici do upitnih odluka. Sutra ćemo o tome raspravljati u Hrvatskom saboru i nadam se da će kod vlade biti sluha da posluša sve one koji su o tome govorili i nešto napravi. A ovo pitanje koje ste mi postavili vezano uz Dumbovića je možda prilika da o tome progovorimo. Imamo spektakularna uhićenja, ali Boga mi, imamo i spektakularno oslobađajuće presude. Ali nemamo spektakularnu obnovu, kada govorimo o obnovi tih desetak kuća u izgradnji na Banovini, a sve ono o čemu govorimo očito je sada kriminal, čak i u toj situaciji kad se ljudima trebalo pomoći, opet su neki gledali kako da pomogu svojim, čini se. To je strašno. Kolege su sad govorile o tome da se pandemija iskoristila za pljačku. Pandemija. Isto se događa i sa obnovom. A pogledajte bolnice. Odite gore na Šalatu. Što se dogodilo 2 godine nakon potresa? Ništa. Pa onda imamo situaciju u Zagrebu. Stoji zgrada gradska do zgrade u vlasništvu države. Na gradskoj zgradi se nešto napravilo i obnova će konačno krenuti, a državna stoji. Nije se napravilo ništa. I onda čitaš da je tu bilo razno raznih muljaža. I naravno da to kod ljudi izaziva ogorčenje i nadam se da takve situacije neće završiti kao što je završila afera Agram sa oslobađanjem onih za koje su postojale i postoje ozbiljne indicije da su se ogriješili o zakon.